Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Listajući maminu staru bilježnicu, naišla sam na jedan recept za starinsku medenu pitu. Upravo ću to danas praviti, znači radi se sa dve prhke kore i jedan biskvit sa orasima. U nastavku pogledajte kako ću raditi ovu predivnu starinsku medenu pitu. Najprije ću umiješati sve namirnice da napravim dve prhke kore, a za to će mi trebati 500 g brašna, sve zajedno se miješa, 100 g šećera, ja sam stavila 50 g običnog bijelog šećera, 50 smiđeg, 140 g maslaca sobne temperature, 100 g meda, 2 jaja. Ovdje imam pola kašice praška za pecivo, pola kašice sode bikarbone i pola kašice ove mješavine za medenjake. Ako ne možete naći ovu mješavinu za medenjake, dodajte malo cimeta i malo klinčića ili karanfilića. Sad kad ste umiješali da dobijete onako više mrvičasto, dodajte 4 kašike kisele pavlake. Tijesto je umiješano. Od ove smjese pravit ću dve kore. Sad ću razviti kore veličine 25 x 36 cm. I sad ću to razviti. Evo, na isti način ću razviti i drugu koru. Kad sam oba dve ove kore razvila, sad ću staviti peći na 180 stupnjeva Celzijusa jedno 15 minuta. Sad ću umutiti biskvit sa orasima. Posebno sam odvojila bjelanjke i izmutila u čvrst snijeg, a u drugu posudu stavit ću 5 žumanjaka i 150 g šećera i to ću kratko izmutiti. Kad ste dobro umutili žumanjke i šećer, dodat ću 150 g oraha i 50 g brašna. Kratko ću to umiješati i dodat ću umućene bjelanjke. I na kraju dodajte 2 kašike vode. I lagano to umiješajte. I ovo ću staviti peći u tepsiju 25 x 36 cm. I ovo ću peći na istoj temperaturi, znači na 180 stupnjeva Celzijusa, a ja vjerujem već 10 do 15 minuta bit će dovoljno da se ispeče. Sad ću skuhati kremu za ovaj kolač. Nekada se za medene pite kuhala krema sa grizom, pa upravo i ovaj sad recept zahtijeva kremu sa grizom. To ću sad i napraviti. U posudu sam stavila pola litre mlijeka, dodat ću 100 g šećera i jednu vanilija šećera. Čim se mlijeko ugrije, dodat ću 6 kašika griza i sve ću to skuhati. I sad ću dodati 6 kašika griza. I kuhajte ovo jedno 5 minuta. Već se fino zgušnjava. Griz je kuhan. I sad ću gasiti ringu. Ja ću sad još ovako vruće dodati 200 g maslaca. Možete i na ovaj način, a možete i kad se ohladi samo izmiješati. Ja ću ovo sad ohladiti, pa prije same upotrebe ću još izmiksati. Već je fina, glatka krema. Kore su pečene, ohlađene, isto kao i fil. Fil sam sam malo izmiješala i podijelila na dva dijela. U stvari podijelila sam na tri dijela, s tim što je treći dio puno manji. To će biti kao odozgo glazura. Prije nego što stavim prvi dio fila, kore ću malo natopiti. Ovdje imam mlijeko i malo ruma. Naravno, ako ne volite miris ruma, stavite samo mlijeko. Na ovaj način će kora prije omekšati. I stavit ću prvi dio fila.
Preko fila sad ću staviti biskvitnu koru sa orasima. Prilično će ovo biti izdašan kolač. Sad ću natopiti i ovu koru malo. Stavit ću drugi dio fila. Ako kojim slučajem ne volite ove kreme sa grizom, skuhajte običnu kremu sa kukuruznim škrobom i bit će jednako dobra. I od ozgo ću staviti drugu koru. Ima dovoljno visine. Možda vam se čini da bi trebalo i malo više fila, ali kad ovo sve omekša, bit će vam tako fino, neće biti suho, tako da ja sad ovog momenta vjerujem da i ne treba više fila. I ostavila sam malo ovog fila, samo da mogu tanko premazati preko. To je u biti glazura. Odozgo ću posuti sa mljevenim orasima. Znači, ovo je baš na starinski način kako su se nekad glazure radile. Ovo sad ostavite da prenoći, pa ću vam ujutro pokazati kako izgleda presjek ovog kolača. Kolač je prenoćio i sad ću da vam pokažem kako izgleda presjek. Već po rezanju mogu osjetiti da su kore fino omekšale. Rezat ću ovako na neke šnite. A presjek izgleda ovako. Odlična varijanta medene pite. I ovo je moj današnji prijedlog. Starinska medena pita. Generalno, sve vrste medenih pita su odlične. Posebno nakon dan, dva, kad fino kore omekšaju. U ovom slučaju meni dovoljno bilo samo preko noći da bude fin, mekan, ukusan kolač. Ja vam svakako preporučujem i vjerujem da se nećete pokajati ako napravite. Usput, kolač je prilično visok i izdašan. Ja želim od srca da vam se zahvalim što ste pogledali ovaj video i što ste bili sa mnom. Do sljedećeg druženja i nekog novog videa ja vam želim svako dobro.